Ovo je grad vode i cvijeća. Grad je neimara i pjesnika. Grad je ljubavi. Zbog ljepote i raskoši još u davnini su ga nazivali Zlatna dolina. Od postanka mami bogatstvom oblika, uzbuđuje skladom boja i romorom nebrojnih vrela. Dušu ispunjava dahom svoje blagosti, srce istinom i svježinom, a želje slobodom. O Sarajevu su s divljenjem govorili i pisali i putnici namjernici, i strasni istraživači, i pjesnici, i putopisci. Ljubav Sarajlija prema prirodi iskazuje se i u brojnim imenima ulica i dijelova grada, kojih je bilo i ima kao u malo kojem drugom mjestu. Behar i Lipe, Višnjik, Cvjetna i Karanfil Mahala, Vinograd i Borak, pa Mihrivode, Bijela česma, Hladivode, Sumbul česma, Trčivode, Slatka česma. Zalijevane bistrim vodama tekućica i hladnih bunara, savaka i šadrvana i urešenih česama, raste raznovrsno cvijeće. Latifi, pejgamberčići, narcisi, kasumpaše, hortenzije, šejci, zambaci, orgovani, jasmini, prkos cvijeće. Ovdje muzika i pjesma čine lirsku potku svakodnevici. Tu se uvijek sviralo i pjevalo. I na Vratniku i u Latinluku, na Vrbanjuši i Velikoj Avliji, na Bjelavama i Lužanima, na Iliđi i na Butmiru, u kafanama i parkovima, po avlijama i baščama.
Ali ni tuga, ni zanos, ni svakodnevica nisu opjevani, a da ljubav za prirodu kao nerazdvojni dio ljepote nije utkana u najbolji stih, u najdivniju melodiju. Naročitom punoćom pjesma je odzvanjala uz dobro znana odmorišta, od vrela Bosne do Bembaše. Uz Toplik mali i veliki, Čifutnjak, pa uz mali i veliki Bent, Oficirskoj, Ploču, uz Golubinjak, Darivu, Žebokre, Kozlju, Ćupriju, Popovac, Pantin Vir, gdje su se mještani iz generacije u generaciju predavali zelenilu, vodi i suncu. Sarajlije su oduvijek cijenile poetsku riječ i istinica zvuk lire, koja je odzvanjala titrajima duša nježnih djevojaka ovdje, i silovitih momaka i čutljivih, ponosnih muževa, kojima godine dadoše mudrost da sačuvaju strast doživljavanja ljubavi i ljepote. Silna je strast za ljepotom življenja naroda ovoga grada. Nemjerljiva je, kada su se i osvajači kroz istoriju predavali njegovoj predaji. Kada je onaj koji je tu ostajao, osvojen neodoljivim čarima ovoga prostora, pretvarao trajno svoj grubi ratnički duh u zajednički izraz poetske, muške mekote, kojom ovaj prostor treperi. U svim svojim blještavim podnevima, u svim svojim predvečernjim smirajima, u ponarođenoj lirici u Mihaneču Vidine, u ljetopisu hroničara Bašeskije, kod starih pjesnika Sarajeva, Mejlija i Nerkezija, u literaturi Nobelovca Ive Andrića, u prelijepim dijelima sve brojnijih pjesnika ovoga grada. No nisu samo pjesnici veličali Sarajevo. Kroz stoljeća razni putopisci iz Dubrovnika i Mletaka, Rusi, Englezi, Turci, Nijemci, Italijani, Francuzi oduševljavali su se njime, ističući da šeher Sarajevo ima izgled umivenog grada punog cvjetnih bašči i zelenila i bezbroj tekućica i česmi. Ljubav za svoj grad bila je i ostala najsnažniji duhovni agens i pjesnika i građana Sarajeva, kojim je služio i kojem je služeno. I danas ovdje nastaju nove melodije. Rađaju se novi stihovi da smire neugasivu žeđ za pjesmom. Da se ljepota ovoga grada iskaže svakim novim dahom u svakoj novoj generaciji. Stoga i stari i novi prostori Sarajeva neodoljivo daruju nježnost i dobrobitnost i međusobnost svima koji ga svojim dostojanstvom, plemenitošću i marom čine lijepom niskom prirodnih čarolija, među kojima su kao kult kulture na prvom mjestu ljubav i zajedništvo, cvijeće, česme i pjesme.
a na hrbatima okolnih planina otkriva se sva ljepota i bogatstvo prirode, koja stoljećima krijepi svoje stanovnike, darujući veličanstvene prostore blagom dodiru različitih svjetova u ovoj našoj zlatnoj dolini. Za igre sportistima, za mir narodima.